dobio otkaz o radnik na održavanju teniskog terena, očekivao je da će mu oko novog zaposlenja ili povratka na staro radno mjesto pomoći Zvonimir Hodak. Međutim, to se nije dogodilo, već je na očekivano radno mjesto primljena druga osoba. Glavno krivca za to počinitelj je vidio u Zvonimiru Hodaku. Počinitelj ubojstva, nakon otkaza 1995. godine, živio je mjesečne naknade sa zavoda za zapošljavanje koji je primao 18 mjeseci. Nakon toga, stan u Zagrebu u kojem je do tada stanovao, prodaje za iznos tadašnjih 90.000 njemačkih maraka, te je nastavio živjeti kao podstanar u Zatrišiću, trošeći mjesečno prosječno oko 1000 njemačkih maraka, odnosno 500 eura nakon zamjene luka. U podstanarskom stanu u Zatrišiću živio je do 9. mjeseca 2008. godine, do kada je potrošio sav novac dobiven prodajom stana. Nakon toga je napustio podstanarski stan i odao se Stipu, boraveći uglavnom na području Zaprišića i okolnih mjesta. Zbog teške životne situacije u kojoj se našao, ponovno je počeo razmišljati o razlozima koji su do toga doveli, te zaključio kako mu je glavni krivac Zvonimir Hodak. Sada se i rodila ideja osoba. Na dan ubojstva, 6. listopada prošle godine, oko 9 sati, osumnjičen je autobusom došao u Zagreb na okretište autobusa i tramvaj će na mjesto, a potom tramvajem do Zrinja. Po izlasku iz tramvaja pješice se uputio u pravcu glavnog kolodvora, odnosno prema zgradi u kojoj živi obitelj Hodak. Nakon što je stigao u blizinu stambene zgrade, nešto prije 11 sati, vidio je Ivanu Hodak, te je odmah krenuo za njom s namjerom da je sustigne i ubije. Kada je Ivana ušla u zgradu, prije nego što su se zatvorila ulazna vrata, počinitelj je ušao u stubište, te sustigao Ivanu na podestu prvog kata. Iz pištolja kojeg je ilegalno posjedovao i kojeg je nosio sa sobom, ispalio je u Ivanu najprije jedan kic. A nakon što je ona pala na stepenište i drugi kicac se pobjegao iz stambene zgrade. Po izvršenom ubojstvu, počinitelj je pješice otišao prema glavnom kolodvoru, potom tramvajem do autobusnog kolodvora, a zatim pješice do Savskog nasipa. Hodajući Savskim nasipom, vratio se ponovno u Zatrišić gdje je nastavio boraviti. 4. prosinca prošle godine, osumnjičen je od strane opojnje policijske postaje Zatrišić, zatečen u hitni i bez osobnih dokumenta, radi čega je priveden na prekršajnu obradu.